Danas Poko ima veliku kutiju. Poko nije htio udariti Garu kutijom. To je bilo slučajno. Svi se osjećaju bolje. Što ću sa kutijom? Poko ima sjajnu ideju. Poko, pipiti pop! Što to crta? Loptu. Balone. Kotače. Je li to auto? Zviždajka! Što je to? Poko će se voziti vlakom. S momom. Majmun Momo! Svi se ukrcajte. Garo se želi igrati sa svojom igračkom. Šašavi Garo. Vlak napušta kolodvor. Toliko se stvari može vidjeti iz vlaka. Visoke planine i velike gradove. Pazi! Krava na pruzi. Igra u vlaku. Ten, ten, tini, savaraka, tini, savaraka, tika, taka, bija, baja, buf, trif, traf, truf. O-o, pazi!
Poko, jesi li dobro? Jako je žalostan. Zar ćeš sad cijeli dan sjediti ovdje s momom na glavi? Ponekad, kad si tužan, Poko, pomaže da zagrliš majmuna. Grlim momu. Momu čvrsto zagrli, osjeti sreću koja ti grli. Od zagrljaja se uvijek osjećaš bolje. Puno bolje. Tako treba, Poko. Znam da si se rastužio zato što je tvoj vlak uništen. Garo ga nije htio uništiti. To je bilo slučajno. Svi se osjećaju bolje. Što ćeš sada učiniti s kutijom? Gusjenice su Poku dale sjajnu ideju. Danas Poko ima veliku kutiju. Napravio je šator. Najbolji prijatelji vole se igrati zajedno. Gospodo, djevojčice i dječaci, vrijeme je za Pokovu igraonicu. Thank you.
vreme je da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji.